Znači, glavni akteri udruge Novi film su sami po sebi nešto što bi trebalo u Hrvatskoj biti češće i što bi se trebalo događati češće nego inače u ostalim udrugama. Da, samo malo, ali mislim, gdje taj novac udruge odlazi? Evo, mi pokušavamo nešto snimiti, nema novaca. Pa to se morate obratiti mojim za financije. Dobro, mi vas sada pitam. Neki članovi misle da se pljačka udruga. O čemu pričaš ti? Evo ga, troškovi prijevoza, pa opreme... Pa nadijem te na kurac i troškove i tebe. Jeste prijavili za prošlu godinu? A prijavio sam ti mamu. Pa mislim, ovo udruga da, novi film. Jel ovo način udruga novi film. Udruga novi film. Udruga novi film. Sama postavi se raditi kako ja hoću da radim. Jebala te udruga novi film. Dobro, kada mi snimamo sad taj film... Udruga novi film će raditi kako ja želim da radim. U redu. Razumiješ me? Kada snimamo film... Mrš u pičku materinu! Nemojte to sad više snimati, ovo je dozagrdilo i Bogu i narodu. Zdravko, mi smo došli ovdje samo pitati... Ne jebati materu pičku. Kažete, nove šine nama za 40.000 kuna. Ne. Stiglo ovo. Kako da ovaj stavim kameru na ovo? To Zdravko, nemoj. Razumiješ me, mami si nabio... Šta je ovo? Na mami si to nabio guzicu. Jel vi možete biti primjereni i skoncentrirani dok mi razgovaramo? To je se džubre jedno. Pa dobro, mislim, kakve to ima veze sada? Neškolovan si, ne znaš se ni oprat, lažeš i čitaš neistine ovdje koje si ko zna kada napisao. Zdravko, kamera je bila, evo, piše. Mi smo trebali dobiti opremu. Ali niste nam odgovorili na pitanje. Prevarili ste nas. Smeće podmuklo. I mučka džube. A tebi je nešto smješto. Kretenčino jedna. Zdravo. Ma pusti Zdravko. Koji žele sudjelovati, tako vi lijepo, da. Izaće to u medije, evo, kamera snima. Nabije mi medije na kureć. Recite to u kameru, eto, recite im. Nabije mi tebe na kureć, šta snimaš koju pičku materinu? Te me zabavati, razbit ću ti stolicu u glavu, razumiješ me. Zašto vaš sin obnaša dužnost potpredsjednika? Jebemo majku da vam jebemo pičku. Recite gdje je novac. Ma nema tebi šta biti isplaćeno, ti si jedan loš propalica. Zdravko, brate. Šta ljubite tog kriminalca? Kriminalac ti je te napravio, razumiješ me. Pa jeste vidjeli ovo? Pa jeste vidio ovo? Pa to nema u materine pičke, razumiješ me.